Od 1. travnja 2016. primjenjivat će se novi pravilnik o visini zakupnine za korištenje javnim površinama grada Dubrovnika. Zbog utvrđivanja visine zakupnine prema lokaciji javne površine određeno je 5 zona, a prva se odnosi na Stradun i Lužu. Dosadašnja cijena prve zone je bila 165 kuna mjesečno za jedan stol sa 4 stolice, što je, evo, možemo reći, stvarno smiješna cijena. Sadašnje povećanje te prve zone na 350 kuna. Svi ugostiteljski objekti koji se nalaze u drugoj zoni, a koje uključuje ulice i mjesta kao što su pred dvorom Poljana Paska Miličevića, Široka, Prijeko, Zeljarica, Gundulićeva Poljana, Poljana Marina Držića, Brsalje i Trgoružja, za svoje stolove i stolice izdvojit će 250 kuna. Dok cijela ostala povijesna jezgra je 200 kuna, znači stol sa 4 stolice, maksimalno smo, mislimo, korektni sa ovim novim cijenama, a šta to znači, znači za gradski proračun? Umjesto dosadašnjih 6 miliona kuna imat ćemo 12 miliona kuna prihoda. Povećanje cijena bit će namjensko, istaknuo je zamjenik gradonačelnika te pojasnio. Ako već ugostitelji davaju taj novac, onda je lijepo da se njima na neki način taj novac i vrati kroz poboljšanje ponude zimi. Znači, sve oni prijedlogi koji su dolazili i od stranaka vezano za letove, avioletove tijekom zime, a isto tako za poboljšanje cijelog onoga priče oko adventa, vezano i za klizalište, za kućice, za sve ono što Dubrovnik i treba biti zimi. Jedna od novosti koje se odnose na ugostitelje je i plan dežurstva. Ceh ugostitelja će dobiti od nas jedno pismo gdje će se oni trebati izjasniti o takozvanim dežurcima. Maksimalno neko može biti zatvoren 2 ili 3 mjeseca, ali nikako da bude zatvoren 6 mjeseci tijekom zime, da bi 6 ovih, kada je realno nešto i zarađuje, bio otvoren. Nove norme i pravila koje su uvedene ove turističke sezone za ugostitelje dobro su prihvaćena. Stoga ostaje zanadati se kako će i novi pravilnik o visini zakupnine za korištenje javnim površinama grada Dubrovnika biti prihvaćen. Zaključuje Raguš.